Lijep pozdrav, mad, dame i gospodo. Stanite malo, stanite, stanite i vi, stanite, ozbiljno. Ne, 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 još bolje, ustanite. Ne mičite se. Sad fizike počinje, duboko udahnite, izdahnite, mirujte. Zapravo, siguran sam da to ne možete napraviti, jeste probali? Evo, sigurno ne možete u potpunosti mirovati. Koliko god se trudili, ne možete biti apsolutno mirni jer gibanje ili mirovanje je relativno obzirom na promatrača ili neku nepomičnu točku ili tijelo zašto sam ja u pravu a vi koliko god se trudili apsolutno mirovati ne možete jer je gibanje relativno obzirom na neku referentnu točku I sad predlažem da probate samostalno shvatiti i razumjeti što sam rekao nemojte dozvoliti da vas rečenica od samo 10 riječi zbuni ako nešto ne znate potražite na internetu Pritisnite pauzu na video dok ne mislite da ste shvatili što vam govorim. Obzirom na ovu napisanu izjavu, ja tvrdim da vi apsolutno ne možete mirovati. Kad ste gotovi, sa samostalnom analizom idemo dalje. Ipak se kreće. Riječ koje je navodno uzviknuo Galileo Galilei pred crkvenim sudom koje je tražilo od njega da se odrekne svog stava o kretanju zemlje oko sunca. Iako je inkvizicija bila prilično brutalna prema znanosti tog doba, danas znamo kako je ipak sve u pokretu, a znanost je bila u pravu. Gibanje i pokretanje objekata i ljudi danas jednostavno uzimamo zdravo za gotovo. Gibanje susrećemo svakodnevno, sve se kreće, sve je u stanju stalnog gibanja, pa čak i one stvari koje ne vidimo. Razumijevanje gibanja osnovna je potreba skoro svih znanosti kemije, biologije, fizike, inženjerstva. Sva se agregacijska stanja mogu svesti na opisivanje, kretanje od dinamičnih i živahnih vibracija čestica u čvrstom agregacijskom stanju do nasumičnog gibanja čestica u plinovima. Pa čak i dublje. Ispod površine stanja tvari biološki procesi su povezani s kretanjima stanica i molekulica. Kemijska svojstva tvari su povezana s kretanjima elementarnih, bazičnih, osnovnih čestica od kojih su atomi izgrađeni. Čak i ekonomije, policija, pravosuđe, prate kretanje, novca, kapitala, epidemiolozi, kretanje, kontakata. Sve se giba, čak i ono što izgleda da miruje. Uvijek se sve giba i pomiče u odnosu na nešto. Reći ćemo kako je gibanje relativno. Dok pričamo o gibanju nečega, uvijek je prikriveno značenje gibanje nečega u odnosu na nešto drugo. U odnosu na što? I tu treba biti posebno pažljivi i primijetiti te odnose. Ukoliko prošetamo po autobusu koji se giba, naše gibanje je u odnosu na pod autobusa vjerojatno puno manje nego u odnosu na cestu po kojoj se autobus vozi. Na kraju krajeva, čak i kad stojimo, zapravo se gibamo u odnosu na nešto. Zemlja se vrti oko svoje osi, pa se još onda vrti oko Sunca, koji je ogromnom brzinom juri kroz galaksiju koju zovemo Mješna staza, kumova slama. A ni naša galaksija baš uopće ne miruje obzirom na relativni položaj u odnosu na ostale galaksije. Kako su planeti Sunčevog sustava gravitacijski zarobljeni oko Sunca? Njihovo skoro kružno gibanje, zapravo više eliptično gibanje, je samo relativno tako na Sunce. No, čitav sustav čini jednu uvrnutu spiralu po našoj galaksiji. Sve to zvuči komplicirano. I zapravo, kad malo bolje razmislimo, ne samo da zvuči, je prilično komplicirano. Stoga u fizici, ali i u ostalim znanostima, radimo modele kojima pojednostavljujemo stvarnost kako bi bolje shvatili kroz manje detalje velike zakonitosti prirode. Ukoliko se ne navede drugačije, gibanje na našem planetu Zemlji gledamo relativno baš na planet Zemlju, planet gdje mi živimo. Ali sada, nadam se, možete možda drugim očima gledati zalaske sunca, očima fizike i znanosti, za potrebe svakodnevnog govora, uživanja u trenutku, dovoljno reći kako sunce zalazi. Iako Zemlja je ta koja se vrti, pa mi na tom planetu, tom malenom komadičku svemirske prašine koja život znači jedinom zasad poznatom mjestu u svemiru gdje postoji život, zapravo poniremo. I to poniremo unatrag dok sunce stoji na mjestu i prividno zalazi, zalazi izvan našeg horizonta. Vratimo se sad nazad na problem opisivanja gibanja, ali idemo ga posebno i pojednostavljeno opisati obzirom na zemlju, obzirom na jednu republiku, primjerice Republiku Hrvatsku. Recimo kako želimo iz Zagreba krenuti na jug. Tek toliko kako bi olakšali život nama i drugima, to ćemo mjesto nazvati prvim slovom abecede A. A primjerice želimo doći do Dubrovnika koji možemo označiti sljedećim slovom obicede B, koja su sva pitanja koja sada možemo postaviti sami sebi? Kada krenuti? Kuda ići? Kako do tamo doći? Koliko će nam taj put trajati? Zapravo, koliko je daleko taj Dubrovnik, taj grad u kojem se još u 14. stoljeću prvi put ljudi uvedo u sustavnu 40-dnevnu izolaciju za sve putnike zbog jednog vrlo opasnog mikroorganizma, bakterije koja uzrokuje kugu. Zamislite, 40 dana izolacije. Bez interneta, bez električne struje. Ovih dana mjeseci nas obara drugi oblik, koji nije ni živ ni mrtav, a zove se virus. 40 dana, ili na talijanskom, karantina. Počeli su oni sa 30 dana, ali trentina. Ali su shvatili kako je vrijeme inkubacije razvoja bolesti malo duže nego su mislili. No, izolacija oboljelih od neoboljelog dijela ljudi su pristupi poznati još iz Levitskog zakonika, koji nastaje još za vrijeme Perzijskog carstva tamo negdje 500-300 godina prije naše ere, no nazad na problem putovanja od Zagreba do Dubrovnika. Kako i kuda? Avionom bi trenutno raspoloživim, ali i ekonomski prihvatljivim načinom putovanja bili najbrži. Taj put bi otprilike ovako nekako izgledao, ne uzimajući u obzir prave lokacije aerodroma, rute, prilaska, sletanja i sl. Jednim drugim prevoznim sredstvom, primjerice automobilom po autocesti, dok ide pa onda dalje magistralom, taj put bio malo drugačijeg oblika sigurno je trajanja. I jedan i drugi su izvedivi, ali nam u ovom trenutku teško opisivi. I avioni i automobili idu gore i dolje. Jedan leti, drugi ide kroz tunele i vijedukte, pa ćemo standardno, kao u fizici, ali mnogim drugim znanostima, pojednostaviti priču, kako bi je lakše shvatili i opisali. To je napraviti model. Za početak, moramo se maknuti iz prostora kao takvog, koji ima gore-dolje, koji ima lijevo desno koji ima naprijed-nazad. Učemo priču spustiti na papir, na samo lijevo desno i naprijed nazad. Ili možda je još bolje istog zapad sjever jug. Tu moramo napraviti još jedno pojednostavljenje, što je problem sam za sebe. Kako planet koji je vrlo, vrlo neprovilnog oblika, koji ga uh, možemo smatrati kuglom, koji zapravo nije kugla jer je onako malo spljošteno na polovima, a zapravo je onako sad nekako grbav, koji je najtočniji oblik, naziv za oblik planeta na kojem živimo geoid, no ajde, kako tu kuglu izravnati? To je veliki problem geografije i kartografije i slično, Ali kada se riješimo i tog problema koji nam smeta, dolazimo do vrlo jednostavnog pitanja. Uočite sada tu jednu malu promjenu u obliku karte. 3, 2, 1, sad. Ste vidjeli? Evo još jednom. Evo ga, Mala promjena koja nam sklanja ono što nam smeta. Zakrivljeno zemlje i visinske razlike. Fizika dosta pojednostavljuje stvari, razvijajući modele. Te sada možemo naša dva odabrana načina putovanja od Zagreba do Dubrovnika prikazati drugačije. Avionom crvenom ravnom crtom i koja spaja Zagreb i Dubrovnik i ovo malo krivudavom žutom crtom koja spaja Zagreb i Dubrovnik. Zapravo smo već rekli da ih nećemo zvati pravim imenima nego ćemo im dati šifre. A i B, dok čitave gradove s dosta ljudi zamijeniti najobičnijom točkom. I uz toliko pojednostavljenja, tko može reći da je ovaj dio fizike težak? Ne, ne, ne. Nisam rekao kako fizika nije zahtjevna. O da, zna, vrlo, vrlo biti zahtjevna. Ali ovaj dio, možemo li ga još više pojednostaviti? Jer smo problem putovanja i gibanja sveli na ove dvije crte ili dvije točke. I u suštini to radi znanost pokušavajući shvatiti male dijelove koje čine veliku slagalicu, pojednostaviti modelom stvarnost i razumjeti pojave. Što je moguće jednostavnim načinom opisati što je moguće više stvari? Primjerice, kako bi vi vlastitim riječima opisali razliku između crvene i ove žučkasto-narančaste crte? Staze. Da sam ja na vašem mjestu. Sada bih pritisnuo pauzu. Iskoristio bih priliku da samostalno razmislim, ja, vi, svi mi, skupa sa mnom, imamo vlastite mentalne sheme izgrađene na iskustvu i znanju. I kao što je svako od vas jedinstven, tako je svaka naša mentalna schema jedinstvena, posebna. Ta naša schema utječe na to kako razmišljamo, kako učimo o nekoj temi. Razmislite, kako bi vi samostalno opisali vlastitim riječima razliku između ove dvije staze i zapišete taj vaš opis jer je uvijek je bitno razlikovati vlastite stavove i mišljenja od znanstvenih činjenica i definicija stoga predlažem da uvedete poseban način označavanja za vlastita razmišljanja zapravo mi smo mogli na mnogo različitih načina doći od a do b Matematičkim rječnikom postoji beskonačno mnogo različitih načina. Primjerice, mogli smo preko Budimpešte, Beograda, tamo pa kroz goru. Ili recimo preko Ljubljane, Trsta u Ankone, presjednemo na brod do Dubrovnika. Ili recimo autocestom do Slavonskog broda i onda dolinom rijeke Bosne preko Sarajeva i Mostara do krajnje destinacije. Kako god krenuli, kuda god skrenuli, automobilom, avionom, brodom, pješke ili biciklom, jedna stvar postaje očita. Crvena crta se razlikuje od svih ostalih. Ona predstavlja najkraću udaljenost između dvije točkice. Kako bilo da bilo, gibanje je relativno i ovisi o tome kako i otkuda ga gledate. Ovisi o položaju promatrača. Ako imate suputnika i zajedno putujete, onda se jedan u odnosu na drugoga zapravo ne gibate. No ukoliko promatrač stoji negdje sa strane i vas vidi kako ff, prolazite, onda iz njegovog gledišta vi se gibate. Tako da možemo reći kako je gibanje, ali mirovanje, relativno obzirom na promatrača ili neku drugu nepomišnu točku ili tijelo. A za neko tijelo možemo reći kako se giba ukoliko se njen položaj mijenja obzirom na neku točku s kojom uspoređujemo tu promjenu, obzirom na referentnu točku naspram koju uspoređujemo promjenu. I tako smo lagano došli do dvije važne ideje potrebne za opisivanje gibanja. Kuda god krenuli, koji god put odabrali, konačni pomak će biti isti koji god put odabrali, konačni pomak će biti isti. Stoga možemo reći da je put ili putanja ili znanstvenim riječnikom trajektorija linija koja prolazi kroz sve točke kojima je tijelo prešlo tijekom gibanja. Kao da je ostavljalo nekakav trag iza sebe, kao što su Ivica i Marica ostavljali tragove. No putanja, to je trajektorija, je u većini slučajeva zamišljena linija. Meni je riječ trajektorija umjesto putanja osobno super primjer kada znanstvenici i profesori zaborave kako njihov način govora nije uobičajen i način razmišljanja nije uobičajen, pa pričaju, a mnogi ih ne razumiju. Ili možda samo žele da zvuče tako. Kao političari koji ne žele odgovoriti jednostavnim odgovorom na jednostavno pitanje, pa koriste različite jezične, retorične tehnike kako bi zvučali mudro. Duljina putanje je skalarna veličina, a skalarna veličina je matematički u potpunosti određena iznosom. No pomak je nešto drugo, to je udaljenost u zadanom smjeru. Pomak je najkraća udaljenost između dvije točke, u ovom slučaju između A i B. Ne govori samo o tome koliko su međusobno točke udaljene, nego i o smjeru. U ovom slučaju točka A postaje naša referentna točka, točka naspram koje promatramo gibanje, naspram koje mjerimo pomak, naspram našeg početka relativno na točku A, a točka B predstavlja kraj, konačnu destinaciju, lijepi Dubrovnik. Grafički to prikazujemo usmjerenom dužinom u kojoj razlikujemo početak i kraj. Tako da na kraju stavljamo strelicu kako bi razlikovali od drugog kraja, to jest početka. Time zapravo dužinu usmjeravamo od početka A prema B. Udaljenost početka i kraja je zapravo duljina te dužine koja predstavlja iznos, iznos pomaka. Drugim riječima, simbolima, strelicama, možete prepoznati kako dolazimo do nečega poznatog. Do toga kako je pomak zapravo vektorska veličina, veličina koja je određena iznosom i smjerom. Kako je sada sve to označiti s nekim simbolima, oznakama, slovima? Za početak, općenito, vektorske veličine označavamo tako da stavimo strelicu iznad slova, a u fizici vektorske veličine fizičke veličine istim pristupom, crtanjem, pisanjem, postavljanjem te strelice iznad oznake za fizičku veličinu. To znači kako su one puno informativnije, puno jače informacije, imaju i iznos, i smjer, i orijentaciju. A skalarne fizičke veličine označavamo samo s nekim oznakama, slovima, bez strelice iznad koristeći kako latinično pismo, grčki alfabet, vrlo često neke čirilične oznake, a nekad i smišljamo skroz nove simbole. Sad ćemo pozornost usmjeriti na jednu oznaku. Simbol, slovo. Mali trokutić, koji je zapravo veliko tiskano grčko slovo delta, ta je oznaka matematički standard koji predstavlja promjenu neke veličine, kao što je plus standardna oznaka za zbranje, barem u znanosti. U nekim državama zeleni plus je simbol za ljekarne, no o tom potom. E, promjenu bilo čega možete vidjeti ukoliko usporedite stanje na kraju, konačno stanje i stanje na početku, odnosno početno stanje. Primjerice, za koliko ste porasli od prve do desete godine možete saznati ako znate svoju visinu u tim godinama. Pa uzmimo općenito, stvarno nije važno što, bilo što, apsolutno ne, nešto što je bilo prije, označimo to nešto, neš, nešto, nešto, n primjerice n i onda u indeksu malim slovima dolje desno napišemo početak kako bi znali da je to nešto informacija o tome nečemu na početku uobičajeno je taj početak označavati s nulom nekad i s jedinicom a onda će to isto nešto kasnije biti n na kraju a promjena toga nečega čega se onda označava kao delta n. Te možemo pisati kako je delta n jednak razlici tog nečega između početka i kraja. Od te krajnje vrijednosti, na spomenutom primjeru vaše visine u desetoj godini, oduzmimo vrijednost tog nečega na početku. Početku onoga što mi smatramo početkom, onoga s čim želimo mi usporediti. A to bi na primjeru vašeg rasta, ne osobnog, nego visinskog rasta, bila vaša visina u prvoj godini. Susreli smo se već s tim trkutićem koji izgovaramo delta, jer to je slovo koje se tako izgovara kod promjene energije, primjerice razlika potencijalne energije kako gravitacijske ili električne. Sada si možemo postaviti pitanje kako označavati put. Kako označavati tu udaljenost. Možemo s P kao put, I, ali je dosta nezgodno izmišljati svoje oznake, niko nam ne brani, možemo. Ali trebamo ipak prihvatiti kako je engleski jezik postao globalan, pogotovo u znanosti. P koristimo za neke druge stvari. Možemo primjerice se six. to je obično zgodnije držati kada se nešto mjeri u x smjeru, duž apsise, a ispostavlja se kako je učenicima veliki problem primjenjivati univerzalne zakone matematike s bilo čime ukoliko nepoznanica nije x. Pa ćemo x ostaviti na miru. Mogli bi kao d, kao distance na engleskom, udaljenost. Nema nikakvog posebnog razloga zašto ne. Može, može. Kao što rekoh, engleski jezik je trenutno dominantan jezik znanosti. Trenutno nema razloga zamisliti kako će uvijek tako biti jer nije uvijek tako bilo. Latinski je bio dosta prisutan, raširen i dugo, dugo, dugo vremena dominantan. Dosta znanstvenih, tehničkih i medicinskih termina na engleskom jeziku vuku svoje korijene iz latinskog. I upravo tu, u jednom radu, iz 1638. godine, nedaleko od nas, se prvi put spominje nešto nalik na putanji koju mi sada pokušavamo opisati. Ovo je napisano na jednom regionalnom talijanskom dijalektu i nema šanse. Nema šanse da to pokušavam pročitati jer ne znam. Ali ostatak svijeta je vjerojatno ovaj tekst pročitao na tada dominantnom jeziku znanosti, na latinskom. Ali spazite jednu riječ. Spazio. Ja sam je spazio. Jeste li vi spazili? Spazio. Ostatak svijeta je vjerojatno ovaj tekst pročitao na tada dominantnom jeziku, na latinskom, koji ovako izgleda. Napisao ga je autor s imenom kojeg također imao svoju latinsku verziju, no njegovo ime isto ne želim izgovarati kako ne bi napravio neku grešku, ali uočite kako se ovdje ista ta riječ prevodi kao spatio. Spatio. No, usudit ću se za potrebe boljeg razumijevanja taj tekst prevesti kao U slučaju jednoga, jednolikog gibanja, put prijeđen tijekom duljeg vremena, veći je od puta prijeđenog tijekom kraćega vremena. Ispazite ovo. Put, odnosno putanja i na latinskom i na talijanskom počinje sa slovom S, pa čak i engleski space, što znači prostor vuče korijen iz latinskog, spatium, dok je naša riječ put i prostor zapravo nastala iz staroslavenskog jezika. Te riječi su objavljene u knjizi dijaloga i matematičkim demonstracijama između dvije nove znanosti. Knjiga koja kao vrhunac 30-godišnjeg strpljivog i predanog rada upada u oko rimskoj katoličkoj crkvi, te je rimska inkvizicija zabranjuje. Knjiga koja argumentirano pokazuje puno toga što rimska crkva ne dozvoljava da se dira i da se o tome razmišlja. Jedna od velikih zamjerki rimske inkvizicije je to što se unutra dokazuje kako se zemlja ipak vrti oko sunca. A tog autora mi poznajemo kao Galileo Galilei, frajer s početka naše priče. Talijanski matematičar, fizičar, astronom i filozof, svestrni velikan znanosti, postavio je temelje observacijske astronomije, moderne fizike i općenito ga možemo smatrati otac znanstvene metode. Stoga ćemo se probati dogovoriti kako duljinu putanje, to je spređenog puta, označavamo slovom S. A od prije već znamo kako je standardna međunarodna jedinica za duljinu metar s oznakom M, pomak kao takav možemo označavati s delta x i strelicom iznad jer to je vektor. Uobičajeno se to radi tako barem do fakulteta ili malo specifičnijih studija kada se često može vidjeti malo slovo r kao oznaka za pomak. I sad kad razlikujemo pomak od puta, možemo ići dalje. Prije Galilea ljudi su opisivali gibanja kao spora ili brza. Galileo je u malo prije navedenom odlomku prvi počeo određivati brzine uspoređujući prijeđenu udaljenosti, uzimajući u obzir vrijeme koje je potrebno za prelazak tog puta. Interesantno je kako u to doba Galileo može jednostavno mjeriti udaljenost, ali vrijeme? Vrijeme je bilo teško zamjeriti. smišljao je taj frajer mnoge načine, od vodenog sata gdje kap, kap, kaplju, kapljice kapi, pa do usporedbe vremena sa vlastitim otkucajima srca vrijeme, ah, to vrijeme, njega nikad dosta, brzo leti, zar ne? Vrijeme, bez obzira koliko se činilo jednostavno u svijetu fizike, to uopće nije jednostavna stvar. Puno misli je utrošeno u vremenu, pjesme, knjige su pisane o vremenu. Jedan na izgled tako jednostavan koncept ideja u kojoj su mnogi razbijali glave. Jednostavni koncepti su nekad možda najteže objašnjivi. Ja neću, ni ne želim, zapravo ni ne znam, niti mogu ulaziti sada u analizu što je vrijeme. U fizici vrijeme označavamo s malim slovom t od engleskog time i zadovoljen ću reći kako je to mjera intervala između dva događaja. Osnovna SI jedinica je sekunda, ali je i sat i minuta kao ne SI jedinica dozvoljeno koristiti u SI svijetu. Sekundu označavamo s malim slovom S. A sekunda je priča sama za sebe. Stoga, dajte mi sekundu o sekundi, ili dozvolite par sekundi za sekundu, tako da počnem pričati o minuti. Jer iz latinskog minuta kao nešto ne ulazi u srednjo vijekom i engleski kao neka sitnica. A tada u srednjem vijeku još su manju sitnicu zvali druga sitnica, to jest second minute. I s vremenom jezik se mijenja, evoluira, prilagođava se. Minuta kod druge sitnice lagano nestaje i ostaje samo druga, to jest second na tragu Galilejevih misli, ali naših osobnih iskustava, znamo kako će ona tijela koja su brža prijeći veće udaljenosti u istim vremenima u odnosu na tijela koja su sporija. To je mjera promjene udaljenosti tijekom nekog vremena. Što ste brži dalje ćete stići ili recimo to malo ušminkanije, povećanje brzine će uzrokovati povećanje prijeđene udaljenosti. Matematički možemo reći kako je brzina proporcionalna sa udaljenosti. S druge strane, možemo reći da ćete prije stići ako požurite. Pa drugim riječima, povećanje brzine će smanjivati vrijeme potrebno za dolazak do cilja. Ili matematički kažemo kako je brzina obrnuto proporcionalna s vremenom. Spojimo li te dvije relacije, možemo napisati kako je brzina količnik udaljenosti i vremena. A kako su i udaljenosti i vrijeme fizičke veličine, a fizičke veličine imaju mjernu jedinicu, možemo napisati kako je iz pogleda mjernih jedinica to metar kroz sekunda. Za fizičku veličinu brzine koristimo uobičajenu oznaku, malo pisano slovo v od engleskog velocity. Udaljenost označavamo slovom s od latinskog spatia ili od engleskog space, to jest prostor, a vrijeme je označeno s malim slovom t, englesko time. Metar ima svoju standardnu oznaku, malo slovo m, a sekunda, kao još jedna osnovna mjerna jedinica, malo slovo s. I sada možemo stvarno ljepše analizirati gibanje od Zagreba do Dubrovnika. Dok god znamo iznose se udaljenosti, bilo da idemo autom ili avionom, ukoliko znamo koliko nam je vremena trebalo gibajući se po ravnoj ili ovoj zakrivljenoj krivulji, možemo izračunati brzinu. Dubrovnik je od Zagreba udaljen 602 km autocestom dok ide, pa onda magistralom dalje. I po nekim proračunima za taj put treba oko 6 sati i 15 minuta. Zezmuto. već na početku. Toliko nedefinirano i izbunjujuće. Kaže, otprilike 602 km. Što znači otprilike? Da to nije baš 602 km, nego oko 602 km. Totalno nepozdana informacija. A onda recimo kaže, oko 6 sati i 15 minuta. Nije baš Točno toliko nego okolo toliko. Znači, može i manje, a može i više. Hm. Na svu sreću zanima nas samo osjećaj za feeling. Imamo put koji je približno 602 km. Ta nepoznanost se zapisuje sa ove dvije valovite crte umjesto znaka jednakosti. Isto i za potrebno vrijeme, gdje je 15 minuta je zapravo jedna četvrtina sata. Ako je brzina put kroz vrijeme, ali moramo znati kako nećemo biti točni jer nemamo točne ulazne informacije, možemo pisati kako je to približno jednako 602 km podijeljeno sa 6,25 sati. I dobijemo kako je brzina jednaka 96,32 km na sat. To je odgovor koji nam jednadžba daje. To je brzina automobila, to je, to je, to je, jest, je, je, je li? Hm ne znam možda valjda ne znam e, ne može to nikako biti brzina automobila nema šanse nema teoretske šanse kao što sam već rekao fizika pojednostavljuje stvari a život je sve samo ne jednostavan ta brzina nema previše smisla u stvarnom životu. Zapravo uopće nema smisla. Osim ukoliko živimo u svijetu gdje se ne čeka na naplatnim kućicama, gdje nema prometa i drugih vozila, gdje imamo savršenu moć održavanja brzina i imamo auto s nekim super cool tempomatom koji neće mijenjati brzinu kad ide uzbrdo ili nizbrdo. Pa čak i u svim tim idealnim uvjetima brzina auta će se mijenjati tijekom tog puta. Ta brzina koju smo izračunali ono zapravo nije brzina auta. To je prosječna brzina auta. To je srednja brzina auta tijekom cijelog putovanja. Jer nema šanse da se automobil giba stalnom, nepromjenjenom, konstantnom, jednom te istom, dosadnom brzinom tijekom cijelog putovanja. To jest jednolikom brzinom nema šanse srednju prosječnu vrijednost bilo koje varijable tako u ovom slučaju brzine označujemo sa crticom iznad ona uzima u obzir čitav put i svo vrijeme potrebno da se stigne od jedne do druge točke ona uzima u obzir razliku između početne točke gibanja i krajnje točke gibanja i moramo usporediti početne i konačne vrijednosti kako puta tako i vremena u našem primjeru početak je a kraj je b može biti to 1 i dva može biti 5 i 18, može biti Ž i č, totalno je sve jedno. Bitno je da su konačne i početne vrijednosti onoga što nas zanima. To može biti cijelo gibanje, može biti samo jedan mali dio gibanja. No kako bi vidjeli razliku, moramo od konačne vrijednosti oduzeti početnu. Kako za put, tako i za vrijeme. Možemo pisati samo delta S uk umjesto ukupno i delta T uk umjesto ukupno. Ta jednadžba uzima također u obzir razliku između početnog trenutka, kada je tijelo krenulo na put i krajnjeg trenutka kad je stiglo na destinaciju B, što je ukupna promjena vremena, odnosno delta t. To je naša promjena veličine koja nas u ovom trenutku zanimaju, a to je sad ukupna promjena puta, delta s, i ukupna promjena vremena, delta t. Tako da, malo prije spomenutih 96,32 km na sat, je zapravo srednja brzina, prosječna brzina, a 602 km je promjena puta gdje smo krenuli s nule i došli na 602, a dok je 6,25 promjena vremena delta t, gdje smo počeli mjeriti vrijeme kad smo krenuli na put s točke A i zaustavili štopericu kad smo stigli na destinaciju B, te vidjeli kako tamo piše 6 sati i 15 minuta. No, vrlo je bitno napomenuti da mi nismo išli na ovaj put. Ne. I mi nismo niti mjerili udaljenost, niti mjerili vrijeme. Ovo je planiranje i predviđanje puta koje se nije ni dogodilo. Bilo bi stvarno zgodno sjesti u auto i otići u Dubrovnik, napraviti mjerenje, nadati se, popiti neku kavu, sok ili nešto drugo po nekim pristojnim cijenama. Vi riješite samostalno ovaj, još lakši zadatak. Avionom je do Dubrovnika potrebno 55 minuta, a navodno je od Zagreba udaljenih nekih 390 km. Avionom, Kolika je srednja brzina aviona? Srednja, jer tu morate stvarno uzeti u obzir takozvano taksiranje dok avion dobije dozvolu da poleti i dođe do piste, pa poljetanje, pa dolazak do visine krstarenja, pa sletanje, pa prilazak aerodromu, pa taksiranje do aerodroma. Toga je srednja brzina puno zgodnija, zar ne? I zato, mlade dame i mlada gospodo, brzina je važan element u našim životima. Vrijeme brzo prolazi, informacije brzo dolaze. Treba ih znati, naći, brzo, ali i pouzdano s ciljem, a cilj je važniji od brzine dolaska do njega. Postavite si ciljeva jako visoko, ali mudro isplanirajte put. Kroz je u redu izabrati duži put. Skrenuti s njega kako bi otkrili nove stvari i postali bolji ljudi. Uživajte u tom procesu. Da, povećat će se srednja brzina, ali cilj će ostati isti, a ja, možda i neće, jer će vam put možda promijeniti ciljeve. To je skroz u redu. Mijenjajte se, rastite, učite, budite bolji u onome što volite. Kako god bilo da bilo, neka delta T dozvoli promjene, jer jedina konstanta u životu je upravo promjena. Publikacija je izrađena u stopu projekta Podrška provedbi kurikularne reforme, koji su financira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Nostil projekta je Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Za sadržaj ove odgovorno je isključivo Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Publikacija ni na koji način ne odražava mišljenje Europske unije.